Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Zadovoljstvo mi je u našem studiju pozdraviti jednog gosta kojeg često zovemo u emisiju, a uglavnom kada je teško pronaći sugovornika koji bi onako iskreno iz srca rekao što muči hrvatskog čovjeka. Moj večerašnji gost svoje stavove o temi o kojoj ćemo razgovarati nikada nije mijenjao i pored recimo Ante Prkačina i drugih sličnih gostiju, on je jedan od rijetkih koji isto govori o Srbiji konkretno već godinama. U studiju Bujice pozdravljam predsjednika Demokratskog saveza nacionalne obnove i počasnog predsjednika Hrvatske stranke prava, gospodina Antu Đapića. Gospodine Đapiću, dobro vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer, lijep pozdrav vama i vašem gledateljstvu. Kao što vjerojatno i pretpostavljate, tema je na najavljeni posjet, iznenadi, nevjerojatan, Aleksandra Vučića, srbijanskog predsjednika Zagrebu. On će doći ovdje sredinom veljače na poziv hrvatske predsjednice gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Oko toga se u hrvatskoj javnosti podigla velika prašina. Mnogi političari su zbog toga zabrinuti za svoj rejting. Ne zna se zašto se predsjednica zapravo odlučila na taj potez. Neke od odgovora pokušat ćemo dati večeras, neke u sljedećim emisijama. Idemo sad na uvodni prilog kolegice Mateje Jozilić. U dobroj vjeri kako obostrano postoji želja nadići prijepore i događaje koji nas drže taocima prošlosti te osigurati napredak našim narodima i državama, pozvala sam predsjednika Aleksandra Vučića u službeni posjet Republici Hrvatskoj sredinom veljače. Iz zasada neobjašnjivih razloga, hrvatska predsjednica je u službeni posjet Zagrebu pozvala srbijanskog predsjednika. Do iznenadnog poziva došlo je nakon što su kod Recepa Tayyipa Erdoana u Turskoj bili Bakir Izetbegović i Aleksandar Vučić, a 20 dana ranije Kolinda Grabar-Kitarović. Uvjerena sam da Hrvati i Srbi, dva stara europska naroda, s više od 1000 godina povijesti na razne načine prepletenih sudbina, mogu i žele naći put koji će nas napokon voditi u bolju budućnost. Nije trebalo dugo čekati i gospođu predsjednicu je prvi podržao notorni Milorad Pupovac. Mogu samo reći da za to ne bi trebalo biti iznenađenje ni za koga. Ako nije iznenađenje za mene, onda ne bi trebalo biti iznenađenje ni za bilo koga drugoga. Posebno ne bi trebalo biti iznenađenje za vladu. Dok je Pupovac davao izjavu na saborskom hodniku, iza njega se sa bijelom vrpcom na rukavu šuljao narodni zastupnik Stiv Culej. Bijelu vrpcu nosio je kao podsjetnik na 75 ubijenih mještana Tovarnika tijekom okupacije koji je aktivno podupirao mladi Vučić. U Tovarniku je ubijeno 75 osoba, za 75 ubistava hrvatskih građana niko nije odgovarao onako kako treba. Mnogi nisu ni dan danas pronađeni i ja očekujem, ako već dolazi srbijanski predsjednik u Hrvatsku, neka pokuša u svojoj Srbiji pronaći barem podatke za jednog osobu hrvatskog građana koji je ubijen u Tovarniku, pa da donese podatke o istom. Kao što znate, ja bih rađe da je on u Remetincu nego da je u državničkom posjetu. Šta mislite, šta bi on trebao napraviti? Ne, neću to komentirati. Hvala vam. Osim velikog dijela HDZ-a, posjet srbijanskog predsjednika Pantovčaku ne podupire ni desna parlamentarna oporba. Zastupnik stranke Neovisni za Hrvatsku, general Željko Glasnović, smatra da Vučić nema što tražiti u Zagrebu dok Srbija ne isplati ratnu odštetu Hrvatskoj. Imamo 34 milijardi dolara izravne ratne štete. A šta je sa silovanim, ubijenim? Šta je odšteta žrtvama? Njemci su platili od 45. 89 milijardi dolara ovima žrtvama nacizma. Šta su Srbi napravili, velikosrpski imperialisti? Ja sam spomenuo prije i to trebamo zapamtiti. U Domovinskom ratu najmlađa žrtva u kojoj je ubijena imala 6 mjeseci beba, najstarija 104 godine. Najmlađi je silovanje, žrtva silovanje je dvojčica od 5 godina, a najstarija 80. Ko će platiti tim ljudima? Razorene živote, obitelji i tako dalje. Cijela nacija još se uvijek dobro sjeća Vučićevog ratno-hušnjačkog govora u okupiranoj Glini, gdje je nastupio zajedno s Vojislavom Šešeljom. Braćo Srbi, sestre Srpkinje, pozdravljam
pozdravljam junački narod Srpske Banije, Srpske Gline, vas koji ste podigli prvi baklju slobode tamo 26. juna još 91. godine, vas koji ste prvi krenuli na ustašku vlast, vas koji ste prvi oslobodili neke srpske teritorije u Republici Srpskoj Krajini. Nikada ovde više ustaška vlast neće moći da dođe. Nikada više oružanim putem. Nikada više onako kako su to namerili. Onako kako je zločinački režim Franje Tuđmana već pokušao. No srbijanski ministar obrane, kontroverzni Aleksandar Vulin, smatra da je Aca Vučić jedan miroljubivi političar. Mirovna politika predsjednika Srbije Aleksandra Vučića nema sagovornike u Hrvatskoj i zato smatram da predsjednik ne treba da ide u Hrvatsku. Ipak izgleda da je Vučić pronašao sugovornicu u hrvatskoj predsjednici. S druge strane, premijer Andrej Plenković poprilično je distanciran spram najnovije vanjsko-političke vratolomije Pantovčaka, za koju je doznao iz medija. Hrvatski ministar obrane i potpredsjednik vlade, general Damir Krstičević, za razliku od gospođe Grabar-Kitarović, nema dvojbe oko Vučića. Smatra da Aca nema što tražiti u Zagrebu dok se ne ispriča Hrvatima. Jasno da trebamo gledati na budućnost, ali je minimum isprika. Znate ono, lažeš kao Srbin. Ured hrvatske predsjednice pripremao je posjet Vučića Zagrebu već dulje vrijeme i u strogoj tajnosti. Mig iz Ankare samo ga je ubrzao. Navodno, jednom je već posjet srbijanskog predsjednika bio odgođen jer se gospođa Grabar-Kitarović ozbiljno zabrinula za vlastiti rejting. Zašto sada riskira pad popularnosti i kakve su je sile NATO natirale, saznat ćemo prije ili kasnije. Gospodine Đapić, imali ste eto prije dva dana jednu senzacionalnu preskonferenciju. Ja sam vidio taj materijal. S obzirom da ste gost u studiju, nismo vas puštali u prilogu. Ne znam jesu li druge televizije to prenijele, ali i ako nisu u velikoj mjeri, imale su razloga zašto nisu i gledatelji će na kraju današnje emisije i sami to moći zaključiti. Kako ste vi doživjeli poziv gospođe Grabar-Kitarović Aleksandru Vučiću u Zagreb? Posebno vas to pitam s pozicije čovjeka koji kad su bili predsjednički izbori, vi ste u korist predsjednice se zahvalili svojim biračima, rekli ste da odustajete, da nećete ići u utrku i da pozivate vaše simpatizere da glasuju za predsjednicu. Neko će reći da je to 2, 3, 4%, da je i pola posto, da je i pola posto u onoj tijesnoj utrci s Josipovićem, ti glasovi vrlo su bili bitni za predsjednicu. Kako vi danas doživljavate ovo da osoba kojoj ste dali svoje povjerenje na izborima poziva Aleksandra Vučića baš u ovom povijesnom trenutku u Zagreb? Evo ja moram kazati da zaista još bi jedan put potvrdio da sam ja bio glasač na predsjedničkim izborima gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, da sam se povukao iz utrke prije same predaje i potpisa i da sam maksimalno se uključio koliko sam mogao u tu cijelu utakmicu i sama činjenica da je ona na području Republike Hrvatske pobijedila sa vrlo tijesnom razlikom gospodina Josipovića govori o tome koliko je svak ta potpora bila bitna. Dakle, ne samo ja i ne samo grupa ljudi oko mene koja podupira ono što ja zagovaram cijeli svoj politički život, nego cjelokupna nacionalna desnica tada je stisnula se kao jedan. Nije nas ništa drugo moglo tako ujediniti kao onda kada smo u velikoj, vrlo teškoj političkoj utakmici političkog outsidera na izborima prema anketama kakve su pokazivale, odnijeli veličanstvenu pobjedu. Tjesnu, ali veliku pobjedu. Zbog toga smatram da imam moralno pravo i obavezu reagirati onda kada smatram da predsjednica vuče poteze koji se ne poklapaju sa onim što velik dio njenog biračkog tijela očekuje, barem onaj dio koji sam ja zagovarao i apelirao i motivirao glasovati za nju. I zbog toga i ovo što ću večeras o tome govoriti je želja za jednom snažnom konstruktivnom kritikom kako bi ona se vratila na onaj put zbog kojih je dobila izbore prije nekoliko godina. Dakle, ja sam konsterniran kao i velika većina hrvatskog naroda ovim potezom jer pozivati Aleksandra Vučića, ovaj vaš prilog pokazuje u stvari o komu se, o čemu se radi, koja je to osoba, koja je njegova politička platforma, ne mijenja se čovjek samo tako. Kao što se nije, čovjek može promijeniti taktiku, može promijeniti neke
temeljem iskustva neke izričaje, ali svoj svjetonazor, svoju temeljnu političku opciju ljudi ne mijenjaju samo tako. Vučić ne spada u te. Vučić ne spada u ljude koji je odrekao se milimetra svoga sna o velikoj Srbiji, koje je promicao kao glavni tajnik Srpske radikalne stranke, odnosno desna ruka Vojislava Šešelja, jer on je praktički apsorbirao kompletnu njegovu političku filozofiju koju on i dan danas radi. O tome da on to danas tako radi vidi se u njegovim prvim suradnicima, ministru Vulinu, ministru vanjskih poslova Dačiću, koji praktički odrađuju onaj dio posla koji on kao novokomponirani umjereni političar koji se europejac. I onda ta politika je više nego jasna. Međutim, poziv predsjednice je mene bio konsternirajući. Ja sam zbog toga morao sazvati tiskovnu konferenciju koja se nadovezala na događaj u New Yorku, jer u jeku opće homogenizacije hrvatskog naroda, ogorčenja zbog onoga što se dogodilo u New Yorku sa izložbom u Jasenovcu, poziv Aleksandru Vučiću, i to nakon sastanka Vučić, Izetbegović i Erdogan u Ankari, jednostavno otvara jedno temeljno pitanje. Zašto predsjednica povlači potez koji je politički za nju izuzetno štetan, pod jedan. Pod dva, koji su motivi i ciljevi? Dakle, nije sporno da se i razgovara. Dakle, u doba najžešćeg rata se razgovaralo. Nešto javno, nešto tajno, više tajno nego javno. Međutim, iza svih tih razgovara koje je vodio ili Tuđman, predsjednik Tuđman ili njegovi suradnici sa agresorskom stranom, uvijek je bio neki cilj postavljen da bi se Hrvatska pripremala, obranila i tako dalje. Međutim, ovdje su nejasni apsolutno politički ciljevi i motivi predsjednice Republike kada je pozvala Vučića u Zagreb, tim više što ona nedavno bila rekla da će morati proteći puno vode Dunavom kada će doći do približavanja odnosa, do prijateljstva i tako dalje. Ona samo nije valjda naglasila koliko kubika vode mora proći Dunavom da bi se to vrijeme stvorilo ovakovi uvjeti. To je nedopustivo. Dakle, to je potez politički iracionalan. Može se govoriti o tome da ona to napravila pod nekim uputom izvana, a onda se postavlja pitanje ko kreira hrvatsku vanjsku politiku. Postavlja se pitanje koliko ona zastupa hrvatski narod ili interese izvana. To se pitanje apsolutno postavlja, jer mi se nemamo šta niti žestiti na Srbe, niti biti ogorčeni na njih. Problem nas je naša politika. Dakle, mi znamo šta je politika velikosrpska, odnosno, ja se bojim da naši vodeći političari to ne znaju. Kad kažete da ne znate šta je hrvatski interes, u ovom trenutku zaista Hrvatska nema nikakav interes razgovarati sa Vučićem. Nije li možda posredi da netko ovim susretom želi ostvariti neki srpski interes, recimo ulazak u Europsku uniju? Je li taj sastanak zapravo, je li do njega došlo kako bi se njima otvorio put u Europsku uniju, kako bi se ostvarili i neki interesi velikih sila, naročito u Bosni i Hercegovini? Mi nemamo definirano, ja to govorim odgovorno, dakle, meni je žao što se u ovih 10 godina, rekao bih, moje apstinencije sa visoke nacionalne politike nije stvorila jedna grupacija ili ljudi koji su u stanju zagovarati one vrijednosti koje smo mi zagovarali 20 godina u procesu stvaranja Hrvatske države. I da ja opet moram, evo imati prigodu da kod vas, pitali ste, bilo je medija, ali nije bilo HTV, ne dolazi na moje tiskovne konferencije, jer vlada imaju zabranu ili ne žele jednostavno da prenesu ono što je vrlo krucijalno u njihovim nekoj emisiji navečer, otvoreno kako se zove. Glavnu riječ oko ove teme vodio je Milorad Pupovac, ovdje ovoga prikazani. Prema tome, naravno da je poanta u tome da je Hrvatska dobila očito politika zadaću povući Srbiju prema Europskoj uniji, to je što je za naš narod takvo poniženje, što je poništavanje svih rezultata koje smo mi ostvarili svojom borbom za ulazak u euroatlantske integracije. Prema tome, ako smo mi ponijeli neviđenu žrtvu, ja sad mogao bi nabrajati taksativno što smo mi sve morali učiniti da bismo ušli u Europsku uniju. I to je naš jedini adut koji mi sada imamo, koji nešto vrijedi, ako vrijedi, u odnosu prema onima koji trebaju pristupiti Europskoj uniji. Tu se odnosi jako i na Bosnu i Hercegovinu i odnosi se i na Republiku Srbiju. Ni u jednom segmentu, ni u jednom nismo nikad čuli hrvatske političare, za razliku od slovenski, koji kada se radilo o nama su jasno dali do znanja, doslovce izravnom ucjenom, Hrvatska mora voditi računa da je Slovenija u Europskoj uniji. Iako Hrvatska hoće ući u Europsku uniju, mora pitati na arbitražu, na ovo, na ono i tako dalje. Za razliku od naših
naše politike, naši vrli političari koji predvode hrvatsko društvo, koji dobiju potporu na izborima, što je još gore, ne? Dakle, oni... Ili koji prevare birače. Prije svega prevare birače, ali ne možete 100 puta varati. Dakle, izgleda da se u Hrvatskoj to može. Nažalost može. Dakle, nijednom nismo čuli ni od jednog službenog hrvatskog dužnosnika da je u bilo kojem segmentu, pa makar je stidljivo dao do znanja da srpska politika mora voditi računa o tome koja je naša pozicija u odnosu na njih. Neki dan je bilo rečeno gdje je ovaj neki evropski visoki činovnik rekao da je glavni problem ulaska Srbije u Europsku uniju bit će normalizacija odnosa sa Kosovom i tako dalje. Uloga predsjednice bila tada kaže, a Hrvatska? Ključno pitanje, podupirem to da se mora riješiti pitanje sa Kosovom, ali ključno pitanje je Srbije za ući u Europsku uniju Hrvatska. Hrvatska je definitivno politički uškopljena. Hrvatska u odnosima prema Srbije ne smije ni spomenuti da je Hrvatska članica Europske unije, a da Srbija nije. Što vi predlažete? Doživljavamo nakon nabacivanja fekalijama u New Yorku, onom izložbom, da budem brutalni, da mi oprosti moja punca koja možda gleda emisiju ili prati uvijek vašu emisiju, govnima na Hrvatsku, najgrubljim uvredama na Hrvatsku, da nakon toga vi zovete čovjeka koji je glavni vođa toga scenarija. Pazite sad, ajmo citirati Vučića. To je nešto nevjerojatno. Gospodine Ante, ajmo citirati. U Glini 95. godine, ja vjerujem da je to hrvatska predsjednica vidjela, ako nije, vidjet će danas. To su prikazali svi portali, mnoge televizije. Citirat ću samo sljedeće stvari koje je izrekao Vučić. Ustaška vlast nikad više neće kročiti u srpsku Glinu i drugi termin, zločinački režim Franje Tuđmana. Tako je. Pa gospođa Grabar-Kitarović je izabrana s liste stranke koju je utemeljio Franjo Tuđman. I pozivala se na njegovu politiku. Hoće li ona pitati Vučića, Aca, šta si ti mislio? Neće ga pitati. Mislite da će on čak doći u Zagreb, da nije isključeno da će očitati usred Zagreba lekciju Hrvatima? Da će biti tako. Dakle, on je najavio teme o kojima će razgovarati ako dođe. Dakle, a načelno izgleda da je taj dogovor usuglašen. To je tema položaja srpske manjine, to je tema protjeranih osoba, dakle on govori o protjeranim osobama i tako dalje. Prema tome, on će govoriti o srpskim problemima koje on doživljava da je tako. Sa hrvatske strane, predsjednica je rekla jednu nevjerojatnu rečenicu za državnicu. Ona je kazala, ako ja riješim i sudbinu jednog nekog hrvatskog branitelja, taj projekt se isplatio. Tako ne govore državnici. Aleksandar Vučić ima sve protokole jugoslavenske armije, srpske dakle armije. Točno se zna gdje su pobijeni hrvatski branitelji i on je to, da je pokazao imalo dobre volje, on je to mogao već dostaviti. Međutim, oni sa time reketare ucjenjuju, trguju i ne samo to. Oni bježe od tema svoje uloge 1991. godine u Hrvatskoj, nego prebacuju težište na 1941. godinu. O tome ćemo i kasnije. Kaže urednica portala Direktno, gospođa Marija Čolak, isprika Vučića nije dovoljna, treba inzistirati na ratnoj odšteti Hrvatskoj, ali o njoj nećete čuti od Pupovca. Ovo zadnje mi je naročito zanimljivo. O njoj nećete čuti od Pupovca. S time da je na odštetu upozorio i general Glasnović u prilogu. Ne, dakle, ne samo što... Hoće li predsjednica imati snage reći Vučiću, halo Aca, šta je s osjetom? Ma ne, gledajte, apsolutno ne. Dakle, sam taj poziv je potpuno nepripremljen ili iznuđen. Dakle, mi još ne znamo što... Vidi se da vlada u to nije bilo involvirana. Dakle, izjave vlade, pojedini ministara, suzdržanost predsjednika vlade Plenkovića na sjednici vlade, da nismo mijenjali Vučića, govori o tome da taj potez nije usuglašen. Apsolutno, očito da nije. Prema tome, tako se ti razgovori neće voditi. Dakle, ti razgovori će se voditi na način taj posjeta u kojoj će Vučić nam održati lekciju, prebaciti opet polje, lopticu na naše polje, otvorit će opet on poziciju Jasenovca. 100% će to otvoriti, jer je Pupovac također naglasio da Jasenovac može biti ta točka polazišta oko čega bi počeli konačno kao rješavati mi svoje probleme. Dok mi smatramo da je ta srpska mitomanija 70 godina ona koja opravdava agresiju i rat protiv Hrvatske 91. godine. Dakle, mi ne govorimo praktički više, ne samo da o tome ne govorimo, nego na svaki dan hrvatske pobjede, na dan Oluje, mi smo izloženi neviđenom agresijom i uvredama iz
Beograda u odnosu na Oluju. I zbog toga ja ne očekujem od predsjednice da će ona poduzeti jednu takvu rečenicu kako bi mi priželjkivali. Ja kad sam razgovarao svojedobno sa Vučićem. Dakle, ja sam bio u sjećam se jedne emisije, gospodine Đapiću, gledao sam to. To je bilo na Novoj TV, vodila je Mirjana Hrga, ja mislim. Tako je, da. Vi ste Vučić u jednom trenutku nešto se pjetlić pjenio, pa ste mu rekli: Aleksandre, ko se mača lača, od mača pogiba. Da, to je bilo 2000... I onda je on ušutio. 2006. godine bila ta neka Most emisija. Ja sam bio u zagrebačkom studiju TV Nove, a on je bio u beogradskom. On je bio tada Šešeljeva desna ruka. I tu se to je bilo nakon... Dakle, jednom trenutku se zvala tema Oluje. I počelo kmečanje o progonima, o ovom onom. Ja sam rekao... Gledaj, čuli su se traktori. Da, kažem ja gospodine Vučiću. Vama mora biti jasno, kao što je jasno svima nama, da je Krajina u Hrvatskoj bila karcinom koji smo mi morali odrezati. Srbi u Hrvatskoj, najveći dio, dakle pobunjeni Srbi, su uz pomoć Jugoslavenske armije podigli mač na hrvatski narod. Mačem ste pokoreni, nemojte kmečati. Nemojte sad da... I on nakon toga više nije do kraja emisije praktički rekao ništa. Ni tako. Prema tome, to je gard koji se treba prema njima zauzeti. Ne na način da oni naprave sramotnu izložbu u Njujorku, izvrijeđaju hrvatsko društvo i hrvatski narod, daju paušalne ocjene, probaju nas uvezati. Dakle, oni nas probaju uvezati u priču Srbe i Židove kao holokaust. Oni nas hoće u priču holokausta uvezati. Pa nama nije sporno preuzeti svoj dio, rekao bih, žalosti, sramote za stradanje Židova u Drugom svjetskom ratu. To nama nije sporno. To se dogodilo i od toga mi ne bježimo. Ali kada Srbi probaju sebe uvaliti u tu priču, tada mi moramo razbiti srpski mit. Jasno. Jer pazite, događaju se stvari koje su iracionalne za nas. Pa dakle, mi smo 70 godina imali samo jednu istinu o tome što se događalo prije 70 godina. Čak korak ću dalje otići, samo jedna, to da ne bi zaboravio. Dakle, u Hrvatskoj se pod pokroviteljstvom Hrvatskog državnog sabora sa 5 milijuna kuna financirao spomenik srbo-komunističkom, četničko-komunističkom pokolju nad Hrvatima u Srbu. Dakle, gdje su samo tri oružnika bila Hrvatska. Dakle, ajmo reći tri ustaša, ali tri oružnika, čak nisu bili ustaše, gdje su oni pobijeni i nekoliko stotina na hodočasnika na blagdan Svete Ane. Dakle, taj zločinački pokolj Srba nad Hrvatima u Hrvatskoj danas se kočoperi spomenik koji govori o opravdanom srpskom ustanku i pokuša nam se tretirati pod antifašizam. O tome nećete čućete Pupovca da on to naravno govori da je to bilo opravdano, ali mi o tome ne govorimo ništa. Prema tome, ako oni otvaraju te teme, mi ne trebamo bježati od tih tema za razgovor, ali ne možemo dopustiti da pače. Dakle, nama odgovara hrvatskom narodu. Odgovara da se utvrdi na temelju forenzike, na temelju demografskih gibanja, na temelju politike, na temelju povijesti, da se utvrdi stradanje na prostorima od Sutle do Drine 1941. 1945. godine, koji je narod najviše stradao. Vi i ja i svi mi znamo tko je, ali se sustavno nama, to je hrvatski narod, ne? A nama se sustavno podmeće, nešto se nama podmeće, nego mi prihvaćamo na tu ulogu. To je naša tragedija. Ajmo sad vidjeti, režija, kasnije ćemo vidjeti što Zagrepčani kažu o Vučiću. Da prvo sad vidimo nešto što smo i nazvali izjavom tjedna, jer gospodin Đapić je imao još jednu presicu gdje je govorio upravo o ovome što je sad načeo, a to je Jasenovac, ta izložba u Njujorku na kojoj je bajke svijetu pričao Ivica Dačić, pa da vidimo prvo tu izjavu tjedna. Prvo je kronični problem hrvatske državne politike da na srpska otvorena neprijateljstva i antihrvatske međunarodne kampanje reagira defanzivno i uvijek nakon događaja. Dvije godine se govori na periferiji javnosti da Srbija priprema ovu izložbu. A sasvim sigurno, s obzirom na opseg i broj uključenih institucija i ljudi u tu izložbu, pogotovo u međunarodnom okruženju, ta izložba i ideja o njoj je starija od dvije godine. Dakle, brižljivo planirana akcija protiv Hrvatske. Drugo, umjesto da Republika Hrvatska, ako je autentična država hrvatskog naroda, što se mi nadamo da jest, čiji je temeljni cilj i svrha zaštititi ne samo fizički, nego i identitetski svoj narod i njegovo ime i ugled, spriječi međunarodne krivotvorine i osmišljenim postupcima i kampanjama
sustavno skida ljagu sa svog naroda koji je Srbija stvarala gotovo cijelo prošle stoljeće, formira timove i skupine međunarodnih znanstvenika iz svih relevantnih područja za istraživanje velikosrpskih mitova o hrvatskoj genocidnosti, zatim vrhunske institucije u okviru prije svega znanstvene i sveučilišne zajednice omogućiti im svu potrebnu logistiku i neograničena sredstva za kampanju istine o srpsko-hrvatskim odnosima. Hrvatska gleda kako Srbija to radi, ne čineći baš ništa. Dakle, Hrvatska ne čini baš ništa. Zanimljivo je, eto, i vi ste došli u red ovih poput Sunića koji kritiziraju hrvatsku diplomaciju koja je ovdje zakazala, a i opet tu na vrhu te piramide vanjsko-političke stoji po rijetkim ustavnim ovlastima upravo hrvatska predsjednica. Spomenuli ste na toj presici još jednu stvar. To je knjiga Anatomija fašizma američkog profesora i publicista Roberta Paxtona. Recenzenti te knjige bili su tobože ugledni komentatori, da. Jakovina i Cipek. Cipek. Htio sam još nešto reći, ne smijem. Dajte mi recite, gospodine Đapiću, o kakvoj je knjizi riječ? Šta se u toj knjizi spominje? Radi se o knjizi Anatomija fašizma, kojoj ugledni američki politolog, znanstvenik, temeljem svojih spoznaja i temeljem svojih materijala opisao anatomiju fašizma u kojoj je velik dio zauzima Tuđmanova Hrvatska, kao pod navodnicima Tuđmanova Hrvatska, kao reinkarnacija ustaške nezavisne države Hrvatske, u kojoj je u razdoblje od 4 godine, dakle 1945. godine, ubijeno preko 900 tisuća ljudi. Onda tu se nabroje cifre 500 tisuća, ne znam, Srba, 200 tisuća Hrvata, 60 tisuća Židova, Roma i ostalih, tako dalje. Bez jednog argumenta, bez jedne kvalitetne analize, ali koja dobiva na snazi, recenziju su vršili spomenuta dvojica, koje, apropo plaća, Hrvatska država kao profesore sveučilišne, dakle novcem svih naših poreznih obveznika, i to je nešto što je, dakle dali su legitimaciju, legitimitet, ne veliki, ali su ga dali kao sveučilišni profesori jednoj potpunoj međunarodnoj krivotvorini. Onda šta se mi imamo čuditi? Pazite, to su ljudi koji su pozivani na sve moguće forume, na rasprave. Oni su inventar na hrvatskoj televiziji. To je daleko od hrvatske televizije. Dakle, to je i svim drugim medijima. Dakle, to je gotovo nevjerojatno da neko tako ruši ugled svog naroda, svoje države i tako dalje. Dakle, mi znamo da je Drugi svjetski rat bio okrutan. Mi znamo da je Hrvatska u tom vremenu nastala u nekim teškim uvjetima međunarodne zajednice, ali mi ne bježimo od toga. Evo ja kao čovjek koji sam 25 godina na takozvanoj hrvatskoj desnici, nikad se nisam protivio, ni se protivim tome da se to ispita na jedan kvalitetan, dobar način. Posjetit ću jednu malu digresiju. Vi ste čuli za Katinsku šumu. To je dakle jedan ogromni zločin koji je NKVD učinio, dakle ruska vojska, nad 30 tisuća časnika Poljske. Dakle, kada su Rusi okupirali njihovu elitu, da. Njihovu elitu, intelektualnu, vojnu, pobili su ih sve. Međutim, bio se propagandnom ratu, u Drugom svjetskom ratu se proširila vijest da je to učinio Hitler. Hitler je tada tražio u jeku svjetskog rata, najžešćeg 43. godine, tražio je međunarodnu komisiju da se utvrdi ko je pobio tu poljsku elitu. I, da. Dakle, mi nemamo razloga bježati toga. Dakle, znate što se kod nas dogodilo? Kada je prvi put Jakov Sedlar, vaš i moj prijatelj, otvorio temu Jasenovca poslije 45. godine, to je takva kampanja protiv njega provedena umjesto da ljudi odgovore na pitanja. Jasno. Da. Međutim, osim toga je... vidim da Teršelićka pozorno prati što radimo i u Bujici drugdje. Kad ona kaže za nas, na nas da. Je mislila, oni priznaju i srame se onoga što je nezavisna država Hrvatska, odnosno režim nezavisne države Hrvatske, napravio Židovima. Mi smo se za to ispričali. To nije bilo u redu. Rasni zakoni su za svaku osudu i svaka žrtva, posebno židovska, znači je zaslužuje apsolutni pijetet. To ne sporimo.
Međutim, ali ona sad ide dalje, ona želi da mi priznamo i 700 tisuća ili 1 200 tisuća tamo ubijenih Srba. Ja nemam razloga. Ko je tu lud? Pa, zašto bi mi morali vjerovati riječima Dačića koji kaže da je neki Pero Brzica u jednoj noći zaklao 1360 Srba? Pa je on normalan? Pa je on zna da se u jednoj minuti... Da. Mislim, kako se može zaklati toliko ljudi u jednoj noći od strane jednog čovjeka? Druga stvar, 91 član obitelji Tesla. Bilo ih je 5 u Jasenovcu, nijedan iz Smiljana. 19.432 djece, kako oni kažu. Pa deca sa Kozare su bila zbrinuta u Jastrebarskom, mislim. I on to govori u Ujedinjenim narodima, ovi naši šute. Dakle, treba jasno razlučiti. Dakle, stradanje Židova u Hrvatskoj se ne može negirati, niti to iko želi. Dakle, ja sam osobno i kao svojedobno, kao i moćan političar u Hrvatskoj, kao predsjednik velike parlamentarne stranke, sam bio u Yad Vashemu i iznio sam zaista svoj stav, ja bih rekao i stav hrvatskog naroda, da žalimo za svakom nevinom žrtvom židovskom koja se dogodila na području moje domovine, kako prije Drugog svjetskog rata, tako tijekom rata, tako i poslije Drugog svjetskog rata. Dakle, nije se progon Židova vršio u Hrvatskoj samo za vrijeme NDH. Nije bio samo rasni, nego je bio i klasni u vrijeme komunizma. Progon Židova u Europi traje od njihove opće dijaspore kad su došli. To bi sad bila posebna jedna tema na koju sam ja spreman također vrlo kompetentno, jer na tome sam puno proučavao, istraživao ovoga raditi. Međutim, ono, dakle, to je nesporno. To je stvarno blamaža i sramota. Nama to nije trebalo. Židovi su bili jako dobro i integrirani u hrvatsko društvo. Predvodili su gospodarstvo, politiku, sve. Prema tome bili su lojalni hrvatskom narodu, dakle u društvu u kome su živjeli, i to je zaista, ne može se braniti, niti se smije braniti. Međutim, ono kad Srbi se probaju ubaciti srpska politika u holokaust, oni žele staviti sebe u ravan sa židovima, znate u kojoj rečenici oni mogu biti jedino sa židovima u istoj? O tome da su oni bili prva Judenfreistadt 1941. godine u Europi. Dakle, prva zemlja očišćena od židova. To smo već govorili u Bujci. To hoću kada. Prema tome, međutim, oni okrenu potpuno pilu naopako. A šta naša diplomacija radi? Kad oni tako naprave takvu svinjariju kao što je bila u New Yorku, onda naši u svojim demantima praktički počnu potvrđivati ono što oni govore. Oni ne ulaze uopće dovode u pitanje karakter onoga što se tamo događalo od 1945. godine. Od kada mi onda počinjemo? Od kada mi počinjemo tu raspravu povijesnu? Dakle, oni ne bi 1991. oni bi 1941. godinu. Šta je bilo 1903. godine kada je Vuk Karadžić rekao u Srbobranu u Zagrebu 1903. godine do istrage, dakle do istrbljenja vašeg ili našeg. Dakle, od načartanja, od zločina u Beogradskoj skupštini nad Radićem. Dakle, o čemu mi pričamo? Dakle, mi prihvaćamo kao da je zdravo za gotovo ono što oni govore 70 godina. Jer do 90. godine bila ista politika o Jasenovcu i o Hrvatskoj, o NDH i u Beogradu i u Zagrebu do 90. Pa majku mu, jesmo li mi došli do neke svoje države da možemo o tome govoriti drugačije? Onaj ko kaže da moj otac koji bi ustaša zločinac, taj je za mene zločinac. U redu. Idemo sad, evo, gospođa Grabar-Kitarović, govoreći o posjetu Vučića Zagrebu, kaže, moj hrvatski narod to želi. Evo, ja je citiram. Ja ne želim. Pa, ajmo sad vidjeti šta kaže narod. Šta kažu Zagrepčani, žele li da Vučić dođe u Zagreb? Što misliš o posjetu srbijanskog predsjednika Vučića Zagreb? A joj, dobro, to mi je neprihvatljivo, malo i sramotno. Ja ga ne bi pustila u Hrvatsku, evo. Nikad, nikad, i sam je četnik, evo šta da vam kažem, nikad, za mene nikad nije dobro došao. Iskreno, mislim da je to bez veze, neko je natjerao Kolindu da ga zove, ne znam zašto, ne kužim. Priroda tog posla je abnormalna. Zna se ko je, šta je, dotična osoba. Gdje mu je sram, gdje mu je dostojanstvo, toliko natopljeno krvlju ove države i dolaziti na to tlo, to je van svake pameti. A je li primjereno ugostiti u Zagrebu srbijanskog predsjednika koji nije nikada ni odustao od četničke politike? Ne. Ne, mislim da je neprimjereno. Mislim da su rane duboke i velike i da
treba još dosta vode Savom preteći da on dođe i da se pokloni i žrtvama i ljudima i cijeloj Hrvatskoj, jer je hrvatski narod to zaslužio. To nije u redu. Nije mi interesantan zbog prošlosti. Do granice, lisice, u zatvor, to bi bilo jedino pošteno. Bez komentara. Hvala. Eto, moj narod je rekao što hoće i što misli o tome. Gospodine Đapiću, Vulin kaže mirotvorna politika Aleksandra Vučića. Vjerojatno je i on mirotvorac s obzirom na to da je sudjelovao u ratnim zločinima nad Albancima na sjeveru Kosova. Međutim, ima jedna stvar u kojoj se vi slažete s Vulinom. Da, on ne treba doći u Hrvatsku. Vi se slažete dakle s Vulinom? Ja se slažem sa Vulinom da Vučić nije dobrodošao u Hrvatsku i da ne bi trebao doći. Eto. I da je to glas hrvatskog naroda, da. U čemu je razlika između recimo susreta Josipović-Tadić i susreta do kojeg će doći Grabar-Kitarović-Vučić? Pa nema bitne razlike. Nema bitne razlike. S tim čak, moglo bi se reći da je čak Tadić otišao na Ovčaru pa rekao je bar neke riječi koje u tim okolnostima su čak mogle biti dobro prihvatljive, jer su odmah relativizirane činjenicom da je se išlo i u Paulin dvor i tako dalje. Dakle, svaka vrsta izjednačavanja odgovornosti, a pod krinkom pijeteta prema žrtvama, je to je za nas Hrvate potpuno neprihvatljivo. Mi kao da zaboravljamo što se događalo. Ja kao prvo, nevolinka se nas tretira kao žrtvu. Hrvatski narod je bio spreman podnijeti sve što je bilo moguće i iznad toga stvori svoju hrvatsku državu. Pa mi smo, vi ste svjedok vremena. Pa mi smo 1991. godine, naša je mladež, naši mladići su u tenisicama i sa kališnjikovima koji su ga imali išli protiv četničkih tenkova. Prema tome, mi nismo bili žrtve, mi smo samo bili slabo naoružani, ali mi se nismo od njih bojali. Mi danas kad imamo svoju državu, kad imamo adute u rukama, kad smo članice Europske unije, članica NATO-a, naša predsjednica ide potiho u Ahmiće. Zašto? Ako smatraš da je potrebno ići u Ahmiće, odi protokolarno, daj tamo nekakvu izjavu. Nakon toga se dogodio sastanak u Ankari ili gdje je već bio, u Istanbulu, između ovih Vučića, Izetbegovića i Erdogana, a mi dobili jučer ili prekjučer, ne znam da točno jučer, mislim, potvrdu 11 optužnica protiv 11 pripadnika Hrvatskog vijeća obrane u Mostaru, i to kao UZP, kao ujedinjeni... Je li onda zadaća ići u Ahmiće ili zaštititi naših 11 ljudi od lažnih optužbi iz Sarajeva? Znate kako bi ja ću opet sad malo biti koloritan. Predsjednica države je, kad je birana, ona je bila percepirana kao jedna čvrsta žena koja, dakle, ona misli da povlači poteze leadershipa, ali to nisu poteze leadershipa. Znate što to, dakle, lider povlači poteze koji nekad nisu popularni u javnosti. Ja to mogu razumjeti. Ona je do sad povukla dva poteza koji ne odgovaraju habitusu biračkog tijela koje nju bira. Prvi je bio kad ona bez razloga ikakvog i ničim izazvana podržala da se mora ići u kurikularnu reformu Divjak Jokićeve koncepcije. Dakle, to je meni nezamislivo da ona to išla raditi. To čak nije ni njena pozicija. Ona može savjetodavno dati, ali ona je to dosta odlučno ovoga nastupila i pozove Vučića nakon svinjarije u New Yorku. A kad je razgovarao s Izetbegovićem, to je taj isto put nikako koristi nije bio. Ja bih na njenom mjestu rekao, sa činjenicom da imaš potporu hrvatskog naroda, da si supotpisnik Dejtonskog sporazuma kao Hrvatska, da imaš narod koji je brutalno ugrožen u Bosni i Hercegovini, ja bih rekao na njen način, na žilavo, čvrsto, rekao bi Izetbegoviću, čekaj, ti to mene zajebavaš. Jel ti stvarno želiš sa Hrvatskom sukob? Jel ti misliš da su Hrvati u BiH Kurdi? Koji ja poštim i cijenim, koji se stotnama godina bore svoju slobodu i neovisnost. Hrvati u Bosni nisu Kurdi, nego suveren narod iza kojeg stoji Hrvatska država koja danas postoji. Ako hoćeš razgovarati pošteno i odgovorno da se napravi jedan normalan aspekt koji će zaštititi cjelovitost Bosne i Hercegovine, tu smo. Ako nećete, imamo i mi druge mjere.
Ili tako se postaviti prema Vučiću? Jel ti momak hoćeš se zaustaviti malo sa tim svojim srbovanjem, sa tim svojim podmetanjem, jer vodi računa o tome da ja sam članica Europske unije, a da ti nisi. Ali kaže, ali to neće reći niti jedan naš političar dobro, koji u ovom trenutku ima poziciju. Ipak kažem, rekla mi danas jedna kolegica, zapravo jučer je rekla, nakon što je čula izjave Damira Krstičevića, nakon što je čula ipak neke normalne reakcije i gospodina Đakića i tako dalje, i Culeja iz HDZ-a, kaže, kolegica, osjećam se kao da je HDZ na vlasti, a ne Pupovac. I odmah danas predsjednica opet kaže na radiju negdje, država se vodi razumom, a ne emocijama. Zapravo je na taj način to prozvala generala Krstičevića. Što vi kažete? To je najgora izjava koja se ne odnosi samo na generala Krstičevića, ona se odnosi prije svega na Franju Tuđmana. Predsjednik Franjo Tuđman je bio čovjek neviđene strasti i emocije, koji je temeljem iskustva i znanja znao kako se država gradi korak po korak, ali koji da nije imao emocija, on se ne bi u to usudio. Ja sjećam se jedne scene, ne mogu se točno osjetiti koja je bila godina, ali znam da su bili pregovori na nekom američkom brodu, mislim se zvao Invisible. Tamo je bili su lideri regije, dakle bio je Milošević, Izetbegović, Tuđman, i bili su veleposlanici iz tih američkih, iz tih zemalja. U jednom trenutku nije bilo tona, vidi se da Tuđman bijesno ustaje i odlazi, za njim trči Galbraith, ko potrčko. Jer Tuđman je otepo ih, ide svojim putem. Jer kad dolazila Olbratica, kad dolazila u Hrvatsku, pa počela zbog jedne, ne znam, da ponovim, evo, ovo je kuće koja je na Banovini srpske bila zapaljena, počela mu otvarati razgovor sa tom temom. On rekao, ste meni došli razgovarati o ozbiljnim problemima ili o jednom incidentu, i ispalio je, nije znala gdje se nalazi. Dakle, vi kada, a ovo je situacija puno jača za Hrvatsku nego što onda bila. Gledajte, mi smo saveznik NATO-a. Bili mi dobili... Mi šaljemo ljude po vojsku, po svuda. Vidio sam nekada da je Pupovac rekao šta su radili ovoga hrvatski vojnici, ustaše kao na istočnom frontu. Pa šta rade danas Hrvati u Afganistanu, šta rade Hrvati u Poljskoj? Stanite. Najavili ste prilog, gospodine Đapiću. Idemo sad vidjeti ono što druge televizije ne puste, a dogodi se recimo rano ujutro u Hrvatskom saboru. Sada ćete vidjeti kako je jučer ujutro gospodin Steve Culej, to je jedan veliki gospodin, odbrusio jednom manjem gospodinu Miloradu Pupovcu. Sramotno je da javni medijski servis radi priloge kao što je bilo to prije 7-8 dana ili manje od toga, jednu slatku ljudsku priču o nekome ko je potegao do Staljingrada kao pripadnik tadašnje hrvatske vojske i poginuo tamo. Žao mi je što je poginuo, ali što imao tražiti tamo? Kao vi niste dostojni da vam se odgovori. Molim vas, nemojte dobacivati. Vi dostojni niste da vam se odgovori. Jer prijetite ljudima po hodnicima i po stepenicama. Hvala vam, kolega Pupovac. Hvala. Kaže Steve Culej, a šta je i ova iz Leskovca imao raditi u Vukovaru? Apsolutno, nije imao raditi ništa. Onda kad su tamo zaglavili, onda su u znak odmazde su počinili neviđeni pokolj koji se ne pamti da je nad ranjenicima počinjeno što je načinjeno u Ovčari i zašto niko nije odgovarao. I kada se pokrenu ozbiljnije istrage, onda se to uvijek stopira. Ali gledajte, kad govorimo šta su radili hrvatski vojnici, što on spominje po Staljingradom, oni se borili protiv režima tadašnjeg koji je napravio veće zločine nego Hitlerov režim u Europi. Protiv komunizma, hoćete reći? Protiv komunizma. Pa Staljinov režim je Ukrajince, ih je sve raselio, pobio, milijuni su umrli ljudi od gladi. Kanibalizam se bio proširio jer je to radio tadašnji antifašistički, staljinistički pokret. Prema tome, kakva je to, šta njega briga, koja je to priča? Neka on odgovori na ovo što je Culej postavio, šta je radio i ovo iz, odakle mi je rekao, iz Leskovca, šta je radio na Vukovaru ili u drugim hrvatskim. Šta je radio Aleksandar Vučić u Glini? Koje je mjesto u kome je spjevana hrvatska nacionalna himna? Od hrvatskog pravoslavca. Šta je radio Aleksandar Vučić? Odnosno, pravo pitanje, šta radi Kolinda Grabar-Kitarović kada zove tog Aleksandra Vučića u Hrvatsku i očekuje da to podrži cijeli hrvatski narod, da bi nam dijelio lekcije kao što su nam dijelili lekcije Vulin u Jasenovcu, u Jadovnom. Pa čekajte, oni mogu govoriti šta hoće o nama, ali izvan Hrvatske.
Mi sebi ne možemo dopustiti, mi moramo donijeti zakon kojim ćemo zabraniti vrijeđanje i pljuvanje hrvatskog naroda barem na prostoru Republike Hrvatske. Ja mislim da mi moramo demontirati taj mit do potpunosti i da je to jedan od velikih zadataka. Znate, kod nas puno se govori o gospodarstvu, što je jako dobro, i da idemo prema naprijed, ali ako mi raskopamo državu, neće biti ni toga, ničega neće biti. I šta je, onda će beznađe koje će zavlada Hrvatskom će od mlade sve više u Irsku, pa kad ne bude se moglo u Irsku, u Njemačku, u Norvešku, i ne znam gdje sve, ne, ako nas oni budu htjeli primiti. Da. Kaže gospođa da je medijski rat između Hrvatske i Srbije doživio kulminaciju i da ga ona želi zaustaviti. Sad ja pitam vas, koji medijski rat, tko je zapravo pokrenuo rat? Pa zapravo ja se osjećam kad radim emisiju ko ovi što su u Vukovaru bili, imamo 250... Imamo 250 medija koji su njihovi i imamo jedan naš, govorim sad o televizijama, svaka čast portalima nekim. Međutim, koji medijski rat? Pa oni rade medijsku agresiju, a ona želi zaustaviti rat. Ne razumijem. Dakle, Hrvati imaju jedan problem, o tome je predsjednik Tuđman pisao jako dobro u svojoj knjizi koju preporučam svakome da pročita, Velike ideje, mali narodi. Mi imamo problem da mi robujemo velikim idejama. I uvijek smo mi kolaterale tih ideja i onda na kraju ispada da smo mi tvorci fašizma, komunizma, nacizma i tako dalje, a mi smo bili samo kolateralna žrtva. Tako i sada Hrvati su valjda jedini koji na prostorima ovdje gdje živimo želimo izvrsne odnose sa svojim susjedima. Mi nazivamo Slovence prijateljima, oni su nas doslovce izreketarili da pristanemo na arbitražu, jer čim si ti pristao na arbitražu, ti moraš izgubiti dio svoga. Čim si ti pristao na arbitražu? Ovdje nas ucenjuju tamo sa položajem Hrvata u Bosni i Hercegovini, a mi smo držali pola miliona bošnjačkih izbjeglica u Hrvatskoj. A svađamo se s Mađarima koji su nam jedini prijatelji. I potpisali sporazum sa Izetbegovićem, čačom od ovoga Izetbegovića, da možemo ući pomoć spasiti da im Srbi ne pokolju nakon Srebrenice, da ne pokolju Bihaću i tako dalje. Pa šta je to? Mi u svakom slučaju moramo uzeti jedan stav, koja je to hrvatska politika. Prema tome, na prostorima regije mi smo najjači. Mi smo najjači gospodarski, najjači smo vojno, najjači smo politički, trebali barem ovoga biti. Ponašamo se kao da smo najslabiji. I mi jedini zagovaramo da moramo biti super odnosima, da moramo biti prijatelji. Ne moramo. Zašto ja moram biti prijatelj sa Srbima? Ako ćemo morati gospodarski surađivati u redu, ali zid prema njima, nećeš u Europsku uniju dok ne dobimo sve nestale, dok ne platite ratne štete, dok ne rešimo pitanje granica i dok se ne utvrdi karakter rata 91. 95. u Hrvatskoj. Dok se ne utvrdi karakter rata. A kako sad to spriječiti? Jer kako oni sada utvrđuju karakter rata 41. godine kad su oni ustali rušiti Hrvatsku državu? Šta smo mi trebali braniti Jugoslaviju? Šta smo mi trebali braniti 41. godine hrvatski narod Jugoslaviju ili u svjetlu tih okolnosti svjetskih i evropskih proba dokopa sa svoje države, sa svim greškama i manama koje smo činili? Pa predsjednik Tuđman je rekao na prvom općem saboru, NDH nije bila samo fašistička tvorevina, nego izraz volje hrvatskog naroda za svojom slobodom i nezavisnošću. Da bi prije dvije godine predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, tada sam ja stvarno bio prvi put konsterniran njenom izjavom, i to nakon što je 10. travnja 2016. godine Aleksandar Vučić napao NDH sa svim svojim poznatim atributima. Iako u Hrvatskoj se niko nije referirao na NDH taj dan, niko, dakle niko nije imao neke proslave, ništa nije bilo, on je popljuo iz svih oružja da bi ona nakon dolaska nekog predstavnika američkih Židova u Hrvatsku dala kvalifikaciju, ocjenu NDH goru nego što je dao Aleksandar Vučić. Pa ne može predsjednica koja je iz HDZ-a proistekla, iz Tuđmanove baštine, ako je proistekla iz njegove baštine, ona ne može govoriti o NDH ispod razine kako je govorio predsjednik. Ali Vučić Tuđman govori protiv Tuđmanove Hrvatske. Vučić govori, pustimo sad NDH. Vučić kaže zločinački režim Franje Tuđmana. Prema tome, meni to nije jasno. Ovo čak razumijem, možda linija manjeg otpora, ali ovo mi nije jasno. Kada ide linija lakšeg otpora? A kad on govori o karakteru Tuđmanovog karaktera, to je na tragu ovog što je Paxton pisao, što podupiru naši ljudi, profesori, navodnim znacima, navodnicima naši. Dakle, mi moramo... Poljaci su krenuli u neku inicijativu ovu da zakonom zabrani da se holokaust stavlja u kontekst
poljske politike. Ja ne ulazim u taj dio priče, ali hoću reći da ta ideja da se zakonom neke stvari reguliraju za Hrvatsku je potrebnije nego igdje drugdje u svijetu. Mi moramo zakonom zabraniti da neko ko u Hrvatskoj živi od Hrvatske, uzima kruh hrvatski, da vrijeđa, napada, pljuje Hrvatsku državu, jer tada je sva naša politika je vrlo otežana i puno nam je teže funkcionira. A kako zabraniti Srbima, odnosno spriječiti kraj ovakvih elita koje ih žele uvesti u Europsku uniju? Ili imamo referendum? Šta imamo? Dakle, kad se topće, prvi velika pljuska hrvatskoj politici bila je od ove vlasti, nove, HDZ-ovske, kada su ispod žita, a ne potpuno ispod žita, znalo se zato, kada su pripustili Vučića u stranku da postane pridruženi član evropskih pučana. Dakle, znate da su im to ogabe. Naravno. To i skidanje onog jednog blokade za neko poglavlje, je li pravosuđe ili nešto slično, dobro. Pravosuđe. Hrvatska mora blokirati svako poglavlje buduće koje se bude razgovaralo, dok se ne postignu na tom području, na tom poglavlju oni standardi koje Hrvatsku zadovoljavaju, a radi se u odnosima među naših dviju kao povratak kulturnog blaga, kao poglavlje hrvatske nacionalne manjine u Srbiji. A uopće razmišljati tome da bi Hrvatski sabor ili hrvatska vlada mogli doći u poziciju da oni daju zeleno svjetlo ulasku Srbije u Europsku uniju bez referenduma hrvatskog naroda je akt nacionalne veleizdaje. To ne smije napraviti nitko. Ja, moj je stav da kada Srbija uđe u Europsku uniju, Hrvatska u njoj više ne bi već trebala biti. I to sad, je moj stav. Sad ćemo mi zajedno integracije. Mi smo ratovali da ne budemo... Da bi izašli iz zajedničke države. Mi smo prolili rijeke krvi da ne budemo u zajedničkoj državi. Šta ćemo pa ne želimo biti opet. Dajte mi recite, gospodine Đapiću, kako komentirate taj fenomen da je recimo gospođa nije otišla ni na jedan domjenak, to sam i pohvalio, srpskog takozvanog narodnog vijeća. Imala je dobro pismo, ono Pupovcu. Imala je dobro pismo to moramo i sada odjedan put baci ko bisere ono, pred svinje u blato. Sad dođe do toga da je Pupovac hvali. A mislim, to je prvo pitanje. I drugo pitanje, Hrvati u Vojvodini nemaju ista prava kao Srbi u Hrvatskoj. Oni imaju recimo tri zastupnika zajamčena. Mi tamo imamo jednog koji je ušao s liste Demokratske stranke, ali nemamo ni jednog zajamčena. Ne samo to. Dakle, vratio bi se samo jednu rečenicu unatrag kad smo govorili o da se politika vodi razumom, a ne srcem. Da smo mi tako razmišljali, 1991. godine Hrvatska ne bi bila stvorena. Jer je srce i emocija vodila hrvatsko društvo, hrvatski narod za borbu i rat, a predsjednik Tuđman je i sa emocijama i sa razumom to priveo na način na koji je. Ovdje ova pozicija Hrvata u Vojvodini je zastrašujuća. Dakle, to je nešto malo u silnostnom smislu se popravilo, ali nedavno smo imali premlaćivanje hrvatskih mladića. To se stalno događa. To se događa stalno i nikom ništa. Oni se boje, mladiće se i obitelj se kasnije boje tužiti, nego čak još nije optužen. To je cinizam. A sada su donijeli odluku da se ukine čak komunistička odluka je 45. godine prema kojome se Hrvati, Bunjac, Šokci bili Hrvati. Sada se ukida to da se mogu, a to će biti poticano, da se oni izjašnjavaju Bunjevcima i Šokcima, jer će tu biti pritisak, a on će praviti udruge primjerene tome, kao što nam je crnogorska politika otela Bokeljsku mornaricu. Dakle, pred nama je ogroman broj pitanja. Hrvatska mora definirati svoju politiku na području regije, mora znati što hoće, što želi. Pozicija naša nije loša, ako ćemo znati da smo mi država suverena i slobodna. Ako imamo klišeje, ako imamo mantru, ako imamo mentalnu svijest koja je nama 70 godina nabijana, nećemo napraviti ništa, onda žali Bože svi žrtava koje smo podnijeli za stvaranje Hrvatske države. Ajmo sad vidjeti na kraju i jednu lijepu stvar. Vidjet ćemo Marka Perkovića Thompsona. Ovo je za televizije ekskluzivno. On je u žutim zengama i evo mogu objaviti, čuo sam se s njim, legendarne vukovarske žute zenge od sada će nositi na svim svojim nastupima, kako je i red za najpopularnijeg hrvatskog glazbenika svih vremena. To je mali korak za Marka, veliki za tvrtku Borovo, koju sigurno čekaju bolji dani. Evo, gospodine Đapiću, gospođa predsjednica je prva promovirala žute zenge, to je bilo lijepo. Međutim, nakon ovog poziva Vučiću, mnogi vjeruju da Thompsonu ipak bolje stoje. Ja mogu samo reći da se ipak nada da će ona obući te cipele i kad bude dočekivala Vučića.
Hvala vam lijepa, gospodine Đapiću, na gostovanju u Bujici. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, sutra se vidimo u Frankfurtu na tradicionalnoj 16. po redu Ričićkoj noći, na kojoj će nastupiti Miroslav Škoro i gospođica Lidija Bačić. Naš domaćin će biti jedan sjajni organizator, gospodin Jakov Budimir. Pozdravljam znači sve Hrvate u Frankfurtu i našeg Jakova. Vidimo se sutra. A za ponedjeljak u Bujici najavljujem jednu skandaloznu temu, nešto što će zaista šokirati javnost, nešto što nam se događa, o čemu drugi šute i što je u svakom slučaju nedopustivo, no eto kako mi ne bi gost koji je najavio doći u Bujicu imao problema, neću reći tko je gost, ali reći ću da ćete se šokirati emisijom u ponedjeljak. Do tada, Hrvatice i Hrvati, želim vam ugodan vikend uz možda jedan poziv na kraju ove emisije. Sjetio sam se kada bude 2. svibnja, onda kada bude kolona za naše pobijene redarstvenike u Borovu Selu, Srbi spuste rulete u Borovu Selu, pa kad dođe sredinom veljače Aleksandar Vučić u Zagreb, u kojem još uvijek ima Hrvata, na toj trasi kojom će ići, spustite i vi, dragi Hrvati, u znak prosvjeda svoje rulete, a lijepo bi bilo i da grad Zagreb ne izvijesi srbijanske zastave na svoje ulice, kako protokol nalaže kada dolaze prijatelji, jer mislim da prijatelj ne dolazi. Doviđenja.